Janko, jesam dobar, jesam. Ok. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, evo, javljaju mi studija da smo live, da smo in, ekskluzivno ispred Mamićeve vile. Ovi su navijački neredi, huligani divljaju, što se događa, mi ne znamo, sada ćemo pitati jednog od vođa. Što se događa, zašto prosvjedujete? Je, ovaj Mamić tu srušili klub, je znači kakav poraz, poraz protiv je vas, sam jedan prvi put u povijesti. Kaj, kaj, treba srušiti navijače, jebe u mozak, sve. A što ćete učiniti? Treba ga ubiti. Treba ga srušiti. Na koji način? Gore, kaj je? Glava, gotov si! Na koji način? Gotov si glava! Na koji način vi mislite to poduzeti? Pa treba ga, treba ga kod crep na glavi razi. Kod crep na glavi. Kod crep na glavi. Daj mi taj crep. Dakle, zašto mislite to na nasilan način? Pa kako da ste mi zasala? Get down! Get down again! Nemoj Janko! Janko, bježi! Janko, bježi!